Draga braćo i sestre u Kristu, ja sam Pierre Leong, Leong Siu Tong. Htio bih s vama podijeliti svoja iskustva iz Međugorja. Otišao sam s grupom iz Hong Konga u srpnju 2004. Kad sam stigao te noći, osjetio sam odmah nešto posebno na ovom mjestu. Osjetio sam da ulazim u novi fenomen, nove horizonte. U Međugorju sam proveo 3-4 dana. Svakodnevno sam sudjelovao u župnom programu. 3 sata molitve, uključujući krunicu, misu, klanjanje, govore koji su uključeni u ovo hodočašće. Kad je trebalo otići, zapravo sam želio još ostati. Sa sobom sam kući ponio knjigu Molite srcem. Pročitao sam jednu od točaka. Sagradite mali oltar kod kuće. Molio sam pred tim oltarom. Svaki dan nakon večere zatvorio bih se u sobu i tiho počeo moliti. Jedno sam tijekom molitva u svom srcu osjetio poziv da kleknem pred raspela. Pitao sam se, trebam li to doista učiniti? Na kraju sam kleknuo. U trenutku kad sam kleknuo, osjetio sam, sada zaista pripadam Bogu. Odjednom sam osjetio da mi je srce omekšalo. U trenutku kada sam kleknuo, osjetio sam da zaista pripadam Bogu. Osjetio sam kako mi se srce osmekšalo. Činilo mi se da mi srce više nije tako tvrdo kao prije. Moja žena poslije mi je rekla, kako to da si se tako promijenio? Što te promijenilo? Ne izgledaš više isto. Čak je i naša domaćica razgovarala s mojom ženom o tim promjenama. Čini se da se gazda promijenio, bio je njezin komentar. Pomalo sam čitao svaki dan knjigu Međugorje 90. Otkrio sam da se u svakoj porici uvijek spominje molitva. Molite, molite, molite. Također sam primijetio u jednom od odlomaka brdo ukazanja je mjesto molitve. Križevac. Je također brdo molitve gdje se možemo približiti Bogu. A kako to nisam primijetio prošli put kad sam bio u Međugorju? Tijekom hodočašća nekoliko sam se puta penjao na podbrdo i jednom na križevac, ali penjao sam se kao da idem u šetnju. Bio sam kao nekakav turist. Shvatio sam da sam nešto propustio. Moram ići ponovno, to sam zaključio i odlučio. Moram pronaći ono što sam propustio, što još nisam doživio. Stoga sam ponovno otišao u Međugorje u prosincu 2004. S Mišelinom grupom. Slušali smo govore. U svom govoru Claire Marie je govorila o sakramentu pomirenja. I ja sam u svom srcu osjetio vrlo jasan glas koji je tražio od mene da ispovjedim jedan određeni grijeh.
Na što je moj odgovor bio, to nije grijeh. Kako to može biti grijeh? Ali prihvatio sam. Idem ispovjediti taj grijeh. Poslije ispovjedi otišao sam na svetu pričesta, suze su tekle i kad sam se vratio na svoje mjesto, sljedećih sam dana plakao pri primanju svete pričesti svaki put. Po povratku u Hong Kong nastavilo se isto tako i tako je potrajalo nekoliko mjeseci, kroz kolovoz, rujan, a sve je zakrenulo od te posebne ispovjedi. I konačno, jednog dana više nisam plakao zbog toga. Vrlo čudno, Gospa me očistila, Gospa je prekinula moj odnos s vragom. Simo. Nastavio sam čitati knjigu Međugorje 90. i otkrio da Gospa ima male zajednice, molitvene skupine. Zato sam po povratku u Hong Kong u srcu nosio ideju molitvene skupine. Držao sam da bi molitvena skupina trebala pomoći svima da sačuvaju duh Međugorja. Trosatna molitva koja mora uključivati klanjanje pred presvetim. Smatrao sam da trosatna molitva će nam pomoći da sačuvamo duh z Međugorja, naročito molitva pred presvetim. Morao sam naći svećenika i za misu. I naišao sam na prijatelja veličasnog Pedra Hoa. On je došao posljednje subote u mjesecu svibnju 2005. i imali smo po prvi puta trosatnu molitvu. Jedan sat krunice, jedan sat svete mise i jedan sat klanjanja. Pjevali smo pjesme iz Međugorja, iz crkve Svetog Jakova. Kod nas, u Hong Kongu, naša je molitvena skupina započela u lipnju svake subote i postoji sve do sada. Osjećam se blagoslovljeno. Blagoslovljen milošću svog osobnog obraćenja i sretan sam da mogu posvjedočiti svoje obraćenje i podijeliti s drugima. Počeo sam prvo sa svojim sestrama, najmlađom sestrom Selin, koju sam pozvao da i ona dođe u Međugorje, nakon što dugo godina nije bila u crkvi. I ona je došla s kćeri Nikol. Kad su se vratile, obje su bile obraćene. Pozvao sam i svoju drugu mlađu sestru Luis, koja živi u Kanadi. Odmah je prihvatila i otišla u Međugorje. Luis je napustila crkvu pred više od 30 godina. Pozvao sam i svog nećaka Dominika, on i njegova supruga Stefani, tamo su se obratili. Zatim sam pozvao Dominikova oca, svog šogora, koji je također otišao u Međugorje. Nakon čega on se krstio. Moj oči... 同我嘅會計
Tijekom jednog svog poslovnog putovanja spomenuo sam Međugorje svojoj računovotkinji. Želio sam da i ona ode u Međugorje. Odmah je prihvatila, idućeg tjedna zajedno sa sinom hodočastila. Njezin se sin vratio kući, prešao na katoličanstvo i zatražio i primio krštenje. Kasnije se i računovotkinja zajedno sa svojim mužem također obratila i krstila. Moja je suprika prvi put posjetila Međugorje 2007. Nije doživjela nikakvo nadnaravno čudo. Nije se mogla popeti na brdo ukazenja zbog poteškoća s nogama. Ona je samo mogla moliti kod Plavog križa. A na tom mjestu imala je dojam da je s Isusom i njegovim učenicima na brdu Taboru. Osjećala se blagoslovljeno. To je ono što je ona doživjela u Međugorju. Kad se vratila u Hong Kong, rekla mi je da čitajući Bibliju sada može shvatiti neke stvari koje nikada prije nije razumijevala. Shvatila je da joj Duh Sveti otvara um. Ja nikada nisam doživio nikakvo nadanarevno čudo u Međugorju. Nikada nisam vidio mjesec kako pleše, sunce kako mijenja boje. Ali vidio sam mnogo ljudi koji su se obratili. Vidio sam u našoj molitvenoj skupini da je u početku samo nekoliko ljudi otišlo u Međugorje, ali je kasnije većina naših članova bila u Međugorju. Naša molitvena skupina raste od svega nekolicine nas do toga da su mnogi ljudi iz Hong Konga bili u Međugorju. Oni koji još nisu bili u Međugorju mogu utjecati, na njih mogu utjecati oni koji su bili. Ovo su čudesa koja sam ja vidio. Ova su čudesa također plod naše molitve. Molitva je postala dio mog života. Gospod traži od nas 3 sata molitve svaki dan. Ja tako činim. Idem na misu, čitam Bibliju, molim od 1 do 4 krunice ako je moguće svaki dan, postim i idem na ispovjed redovno. Znam da to Gospod od nas traži kako bi naše duše bile spašene. A najveća Gospina želja je da kad napustimo ovaj svijet možemo ući u nebo. Ja imam tu želju, ali da bih to postigao trebam Isusovo milosrđe. Bog vas blagoslovio.